Biskup Dubrovački Mate Uzinić obišao je danas zračnu luku Dubrovnik i održao sastanak s vodstvom luke. Susreo se sa zaposlenicima i blagoslovio ih. Osvrćući se na izbor novoga pape Franja I, kazao je da je papa prvim nastupom pokazao kakav će njegov pontifikat biti, a to je skromnost. Izrazio je radost što je Duh Sveti odabrao upravo Franju za Petrovog nasljednika. Rekao je da će ga pozvati u Dubrovnik. Novi papa nije izabran po mjerilima svijeta, po mjerilima kladionica, pa ni po mjerilima koje ste vi novinari imali, nego da je izabran po mjerilima Duha Svetoga. Ja ću ga pozvati, pozvao sam papu Benedikta na našem prošlom susretu. Svaki put kad bi se susreli, kad bi ja rekao da sam u tri navrata smo se susreli od kad sam biskup, kad bi ja rekao da sam biskup Dubrovnika, o Dubrovnik, s oduševljenjem, onda sam rekao: Sveti Oče, ako biste željeli doći, ja bi vas rado pozvao. On je počeo malo mahati glavom, onda je njegov tajnik rekao: da, recite da hoćete. Evo sad kao umirovljenik može doći, a što se tiče pape Franja ili Frane ili Frana, morat ćemo se dogovoriti kako ga zvate. Evo, ja nisam Dubrovčanin, pa Francesco. Što se tiče pape Frana, ja ću ga pozvat, iako moramo biti svjesni da to nije lako za očekivati da se može ostvariti. Kad bi bilo moguće da papa nastavi ovim načinom na koji je počeo, da zanemaruje sigurnosne i ostale uvjete koji se traže od jednog pape, pa da dođe kao normalan putnik i da ga mi primimo ovdje u zračnoj luci bez velikog spektakla, to bi bilo izvedivo. Međutim, ako nije moguće tako doći, onda je doista poprilično teško za očekivati, ali evo, moramo stvoriti priliku. Možda ako mi postanemo tako dobar grad u kršćanskom smislu, da se papa zainteresira kako ti tamo žive, morao bi ja to vidjeti, možda ga uspijemo i privući.